od 17 sati i 30 minuta mlada nogometna reprezentacija starosti do 21 godine. Njih u borbi za Europsko prvenstvo 2025. U Velikoj Gorici čeka Bjelorusija. Nakon remija 2:2 kod Grka i pobjede protiv Farskih otoka, Hrvatska ima 4 boda, a Bjelorusi su odigrali 6 utakmica i skupili bodovanje. Vodeća je momčad Portugala s osvojenih 9 bodova. Eminem, odnosno Marshall Mathers, danas slavi 51. rođendan. Najprodavaniji glazbeni umjetnik